je jutros trajala sjednica, a danas ćemo govoriti o tiskovnoj, o nečem što je najbitnije, to je samodostatnost i domaća proizvodnja. Vidimo da je u proceduru javnom savjetovanju dojuče je bio zakon o sjemenu, u autohtonom sjemenu, i dok se sve države i članice Europske unije bore za domaće sorte, dok je ekološka proizvodnja najcijenjenija u Europi i Europskoj uniji, Hrvatska želi ograničiti tu mogućnost uzgoja autohtonih sorti. Svi znamo i moramo se prisjetiti vremena bez plastičnog povrća, voća, bez GMO-a, na okuse koji su mnogi od nas i ljudi koji žive u Republici Hrvatskoj i zaboravljaju. Sada ograničava se mogućnost domaćih sorti novim prijedlogom zakona. Najrigidniji zakon u Europskoj uniji, čime ćemo ograničiti rad ljudi, to jest slobodu ljudi koji se bave mali OPG-ovi, jer neće moći prodavati na tržištu svoje proizvode od autohtonog sjemena, jedino će moći za vlastitu proizvodnju. Znači, ako kilogram proizvoda autohtonoga žele, ne mogu ga na tržište plasirati, što je ograničavanje, znači i uništavanje domaće proizvodnje, domaćega sjemena. U Republici Hrvatskoj samo je oko 400 hektara poljoprivrednog zemljišta uzgaja se od domaćih sorta. Razlog koji može biti da to radi Republika Hrvatska i Ministarstvo poljoprivrede isključivo su uvozni lobiji i tome se protive udruge kao što su Bio Vrt i ostale udruge, poglavito mali OPG-ovi koji će nam ovim putem izgubiti mogućnost da se bave sadnjom i proizvodnjom domaćih autohtonih sorta. Pogrešnih politika koje ne potiču dovoljno ili potpuno ignoriraju mogućnosti koje pruža ekološka proizvodnja. Odnos vladajućih prema OPG-ovima i prema našoj vlastitoj proizvodnji najbolje smo vidjeli tijekom ove krize, kada se omogućavao rad različitih trgovinskih centara, dok su se istodobno zatvarali tržište, jedina ili barem najvažnije mjesta na kojem naši OPG-ovi mogu plasirati svoje proizvode. Tada su OPG-ovi, o kojima ovise brojna kućanstva i koja trebamo širiti, ovisili isključivo o vlastitoj proizvodnji, odnosno vlastitim mogućnostima alternativnih plasmana na tržištu. Sada se nastavlja devastacija vlastitih OPG-ova i ekološke proizvodnje. Naime, o čemu je konkretno riječ? Riječ je o nacrtu prijedloga zakona o sjemenu, sadnom materijalu i priznavanju sorte poljoprivrednog bilja. Ono što se osobito smatra spornim u tome zakonu je članak 16, koji navodi da poljoprivredni proizvođači mogu, osim kategorija navedenih u članku 13 ovog zakona, proizvoditi za svoje potrebe na vlastitom gospodarstvu sjeme s poljoprivrednog gospodarstva isključivo od certificiranog sjemena sorte upisane na zajednički katalog sorata Europske unije. Protiv ovoga pobunili su se brojni domaći OPG-ovi, brojni entuzijasti i brojni proizvođači povrća. Povrće je ovdje osobito ugroženo jer njega najmanje imamo zaštićeno.